Dok ne učinite nesvjesno svjesnim, ono će upravljati vašim životom i vi ćete to nazivati sudbinom. Ove riječi Carla Junga otkrivaju jednu od najdubljih istina o ljudskom umu. Ono čega nismo svjesni ima nevjerojatnu moć nad nama. Razmislite na trenutak koliko puta ste se uhvatili kako ponavljate iste obrasce koji vas vraćaju na isto mjesto. Koliko puta ste se zapitali zašto, unatoč svim naporima, jednostavno ne možete naprijed. Odgovor možda leži duboko u vašoj prošlosti, u iskustvima koja su oblikovala vaš na načine kojih možda niste ni svjesni. Prošlost koju nosimo sa sobom nije samo skup uspomena, ona je živa sila koja oblikuje naše odluke, naše reakcije, pa čak i naše najdublje strahove i želje. Posebno su bolni oni dijelovi prošlosti koje pokušavamo potisnuti, sakriti od sebe samih. Prema Jungu, upravo ti potisnuti dijelovi naše psihe formiraju ono što je nazvao sjenom, aspektom nas samih kojeg se bojimo ili sramimo priznati. Ali što ako vam kažem da upravo u toj sjeni, u tim bolnim dijelovima vašeg iskustva, leži ključ vaše transformacije? Što ako je put naprijed zapravo put unutra? Danas ćemo istražiti kako se možemo osloboditi tereta prošlosti koristeći revolucionarne tehnike koje je razvio jedan od najvećih umova psihologije, Carl Gustav Jung. I obećavam vam, do kraja ovog videa imat ćete konkretne alate koji mogu pokrenuti duboku promjenu u vašem životu. Ali prije toga želim podijeliti s vama priču. Prije nekoliko godina upoznao sam ženu koja je bila izvrsna u svom poslu, inteligentna i sposobna, no unatoč svim svojim kvalitetama uvijek bi sabotirala svoj uspjeh kad bi se približila napredovanju. Privlačila je iste tipove toksičnih veza i koliko god se trudila, činilo se da ne može prekinuti taj obrazac. Tijekom terapije otkrila je da je kao dijete internalizirala poruku od svog kritički nastrojenog oca da nije dovoljno dobra i da ne zaslužuje uspjeh. Ta nesvjesna uvjerenja upravljala su njezinim životom 20 godina. Ali kad je postala svjesna tih obrazaca, kad je osvijetlila svoju sjenu, dogodilo se nešto nevjerojatno. Prvi put je mogla izabrati drugačije. To je moć svjesnosti o kojoj Jung govori. I baš to ćemo istražiti danas. Ali prvo, želim razjasniti jednu stvar. Oslobađanje od prošlosti ne znači zaboravljanje ili potiskivanje. Naprotiv, radi se o suočavanju s prošlošću na dubok i smislen način, integriranju tih iskustava u cjelovitu sliku sebe. Jer kao što je Jung rekao, ne postaje se prosvjetljen zamišljajući figure svjetlosti, već činjenjem tame svjesnom. Prva i možda najmoćnija tehnika koju je Jung razvio je aktivna imaginacija. Za razliku od pasivne fantazije, aktivna imaginacija je strukturiran proces u kojem svjesno ulazite u dijalog s nesvjesnim dijelovima sebe. Evo kako to možete prakticirati. Sjednite u mirnom prostoru, zatvorite oči i zamislite da silazite niz stepenice u dubinu svog uma. Na dnu stepenica zamislite vrata. Kad ih otvorite, možda ćete susresti lik, simbol ili scenu iz svog nesvjesnog. Umjesto da samo promatrate, stupite u interakciju. Postavite pitanja tom liku. Slušajte odgovore. Možda će vas iznenaditi mudrost koja dolazi iz vaših dubina. Jedan moj klijent je kroz ovu tehniku susreo lik koji je predstavljao njegov strah od napuštanja, trauma koju je doživio kad je bio dijete. Kroz redovite razgovore s tim likom, ne samo da je bolje razumio izvore svoje anksioznosti u vezama, već je razvio novi, zdraviji odnos prema tom dijelu sebe. Godinama se borio s nesigurnošću u vezama, ali kroz aktivnu imaginaciju počeo je vidjeti kako njegovo sadašnje ponašanje reflektira stare rane, što mu je omogućilo da prekine taj ciklus. Ali znate što je fascinantno kod Jungova pristupa? On ne gleda na naše psihičke rane samo kao na probleme koje treba riješiti,
već kao na portale prema dublje smislu i autentičnosti. To nas dovodi do druge moćne tehnike, rada sa snovima. Jung je vjerovao da su snovi kraljevski put do nesvjesnog, da nam govore istine o nama samima koje naša svijest možda nije spremna priznati. Umjesto da slijedite generičke interpretacije snova iz knjiga, Jung je predlagao personalizirani pristup. Vodite dnevnik snova, zapisujte ih odmah nakon buđenja, prije nego što izbljede. Zatim razmislite, koje emocije san budi, koji simboli se pojavljuju. Kako bi ovaj san mogao reflektirati nešto što se događa u vašem stvarnom životu? Sjetit ću se žene koja je opetovano sanjala da je zarobljena u mračnoj sobi. Kroz analizu sna shvatila je da taj san odražava njezin osjećaj zarobljenosti u braku koji joj nije dopuštao da izrazi svoju pravu prirodu. San joj je rekao ono što njezin svjesni um nije bio spreman priznati. Ta spoznaja, iako bolna, bila je prvi korak prema promjeni koja joj je bila očajnički potrebna. Ne podcjenjujte moć vaših snova, oni su kao pisma koja vam šalje vaš nesvjesni um, puna mudrosti i uvida koji mogu transformirati vaš život. Treća tehnika koju je Jung iznimno cijenio je proces individuacije. Ovo nije brza tehnika, nego cjeloživotno putovanje prema psihološkoj cjelovitosti. Individuacija se temelji na ideji da svaka osoba ima jedinstveni potencijal koji čeka da bude otkriven i izražen. To je put integracije svih aspekata sebe, i svjetla i sjene. Ključni dio individuacije je susret s arhetipovima, univerzalnim obrazcima i slikama koje postoje u kolektivnom nesvjesnom svih ljudi. Arhetipovi poput persone, maska koju pokazujemo svijetu, sjene, potisnuti dijelovi sebe, anime ili animusa, unutarnji ženski ili muški aspekt, i sepstva, cjelovito, integrirano ja, igraju važnu ulogu u našem psihološkom razvoju. Kako to izgleda u praksi? Možete početi postavljanjem pitanja: koje uloge igram u različitim situacijama? Što skrivam od svijeta, a možda i od sebe? Koji aspekti suprotnog spola žive u meni? Kakav odnos imam s autoritetom? Svako od ovih pitanja vodi vas dublje u istraživanje arhetipova koji oblikuju vaše iskustvo. Sjetio sam se muškarca koji je došao na terapiju zbog problema s autoritetom. Kroz rad s arhetipom oca, otkrio je kako njegov složeni odnos s vlastitim ocem utječe na njegove interakcije s nadređenima na poslu. Ta svjesnost omogućila mu je da razvije novi odnos prema autoritetu, ne zasnovan na starim traumama, već na zrelom razumijevanju dinamike moći. Ali možda se pitate, ako su mnogi naši problemi ukorijenjeni u ranom djetinjstvu, kako možemo promijeniti prošlost koja je već oblikovala našu psihu? To nas dovodi do četvrte tehnike, rada s kompleksima. Kompleksi su prema Jungu emocionalno nabijene skupine povezanih ideja i slika koje imaju zajednički emocionalni ton. Formirani traumatičnim iskustvima, ovi kompleksi mogu funkcionirati gotovo kao zasebne osobnosti unutar nas, preuzimajući kontrolu nad našim ponašanjem u određenim situacijama. Prvi korak u radu s kompleksima je identificirati ih. Kada primijetite neproporcionalno snažnu emocionalnu reakciju na naizgled bezazlenu situaciju, to je vjerojatno kompleks na djelu. Na primjer, ako vas komentar kolege o vašem radu dovede do intenzivnog osjećaja neadekvatnosti, možda se aktivira kompleks inferiornosti formiran u djetinjstvu. Jednom kad identificirate kompleks, možete ga istražiti kroz aktivnu imaginaciju o kojoj smo ranije govorili. Stupite u dijalog s tim dijelom sebe. Pitajte ga što treba. Slušajte bez osuđivanja. Često, sami čin priznavanja i slušanja kompleksa može smanjiti njegovu moć nad vama. Posebno moćna tehnika u Jungovom repertoaru je amplifikacija. Ovo uključuje proširivanje osobnog simbola ili slike povezivanjem s arhetipskim i kulturnim paralelama. Na primjer,
Ako u snu vidite zmiju, umjesto da je tumačite samo na osobnoj razini, možete istražiti simboliku zmije u različitim kulturama i tradicijama, od biblijske zmije u Edenu do kundalini energije u tantričkoj tradiciji. Ova tehnika pomaže vam vidjeti svoje osobne borbe u širem kolektivnom kontekstu, što često donosi dublje razumijevanje i perspektivu. Vaša bol nije samo vaša, ona je dio ljudskog iskustva. Takvo razumijevanje može biti nevjerojatno oslobađajuće. I znate što? Ponekad najdublje promjene dolaze kada prestanemo pretjerano analizirati prošlost i jednostavno se otvorimo novim iskustvima. Jung je napisao: pronađite ono što volite i dopustite da vas to ubije. Ove provokativne riječi sadrže duboku mudrost. Potpuna predanost onome što istinski volimo može ubiti stare obrasce i self-koncepte koji nas drže zarobljene. Ali možda najvažnije od svega što je Jung naučavao jest ovo: prihvaćanje. Prihvaćanje ne znači pasivno pomirenje sa situacijom, već duboko, suosjećajno priznavanje onoga što jest. To uključuje prihvaćanje svoje prošlosti, svojih rana, svojih sjena, ne kao definitivne istine o vama, već kao dijelove vašeg životnog iskustva. Jungovska analitičarka Marion Woodman to je prekrasno izrazila: svjetlo ne ulazi kroz zidove koje gradimo da zaštitimo svoje rane. Svjetlo ulazi kroz rane. Vaše traume, vaši bolni dijelovi, oni nisu prepreke vašem izlječenju. Oni su sama vrata kroz koja izlječenje može ući. Dozvolite mi da podijelim s vama još jednu moćnu tehniku koja može pomoći u oslobađanju od prošlosti: ritualizacija. Jung je cijenio rituale kao način da se nesvjesni sadržaji učine konkretnima i da im se da forma. Možete stvoriti osobni ritual puštanja koji simbolizira oslobađanje od tereta prošlosti. Na primjer, napišite pismo osobi koja vas je povrijedila, ne morate ga poslati, izrazivši sve što niste mogli reći. Zatim u sigurnom okruženju simbolično spalite pismo, gledajući kako se riječi pretvaraju u pepeo i dim koji se uzdiže u nebo. Takvi rituali mogu imati duboku transformativnu moć, jer govore jezikom simbola koji naš nesvjesni razumije. Ali budimo iskreni, rad na oslobađanju od prošlosti nije lagan. Suočavanje s potisnutim dijelovima sebe može biti zastrašujuće. Integracija sjene može donijeti trenutke nelagode i nesigurnosti. To je razlog zašto je Jung naglašavao važnost podrške na tom putu, bilo kroz terapiju, mentorstvo ili zajednicu istomišljenika. Zapamtite, cilj nije postići savršenstvo ili stanje bez patnje. Cilj je živjeti autentično, s većom sviješću i integracijom svih dijelova sebe. Kao što je Jung rekao: ne težim biti bolji od drugih, samo se trudim biti bolji od sebe od jučer. Ono što je također važno razumjeti jest da oslobađanje od prošlosti nije jednokratan događaj, već proces. Bit će dana kad ćete se osjećati potpuno oslobođeni i dana kad će se stari obrasci vratiti. To je normalno. Budite strpljivi sa sobom, budite nježni i iznad svega budite ustrajni. Jedna od najljepših stvari u Jungovom pristupu jest da nas on ne vidi kao slomljene stvari koje treba popraviti, već kao jedinstvene pojedince na putu prema cjelovitosti. Vaša prošlost sa svim svojim radostima i bolima nije nešto što treba odbaciti ili zaboraviti. To je riznica iskustava iz koje možete crpiti mudrost i dubinu. Vratimo se na trenutak onoj ideji o sjeni. Jung je vjerovao da što više potiskujemo naše tamne strane, to one postaju moćnije i destruktivnije. Ali kad ih učinimo svjesnima, kad im pristupimo s radoznalošću i prihvaćanjem umjesto straha i osude, nešto čudesno se događa. Oni postaju izvori kreativnosti, strasti i autentičnosti. Razmislite o tome. Mnogi najveći umjetnici, mislioci i vizionari kroz povijest bili su ljudi koji su se duboko suočili sa svojim sjenama.
i transformirali tu energiju u nešto izvanredno. Vaša sjena nije vaš neprijatelj. Ona je neiskorišteni resurs, zaključani dio vaše vitalnosti. Prije nego što zaključimo, želim vam dati praktični izazov. Odvojite 15 minuta danas i napišite pismo svom mlađem ja. Koje uvide, koju mudrost, koju utjehu biste voljeli podijeliti s tom verzijom sebe koja je proživjela teška vremena. Ova vježba može biti iznenađujuće moćna u stvaranju kontinuiteta i smisla iz vaših životnih iskustava. I tako dolazimo do kraja našeg putovanja danas. Podijelio sam s vama neke od najmoćnijih Jungovih tehnika za oslobađanje od prošlosti koja vas koči. Aktivnu imaginaciju, rad sa snovima, proces individuacije, rad s kompleksima, amplifikaciju, ritualizaciju i, možda najvažnije, prihvaćanje. Ali znate što je najljepše u svemu tome? Ove tehnike nisu samo teoretski koncepti. One su praktični alati koje možete početi koristiti danas. I svaki mali korak koji poduzmete prema većoj svjesnosti i integraciji vodi vas bliže životu koji je autentičniji, ispunjeniji i slobodniji. I da završim riječima samog Junga, nisam ono što mi se dogodilo, ja sam ono što odabirem postati. Vaša prošlost je dio vas, ali ne definira vas. Vi imate moć izbora. Vi imate moć transformacije. Vi imate moć da stvorite novo značenje iz svojih iskustava. Nadam se da ćete ponijeti ovu mudrost sa sobom i početi svoje osobno putovanje prema oslobađanju od prošlosti koja vas koči. I ako ste pronašli vrijednost u ovome što sam podijelio, razmislite o tome da podržite kanal pretplatom i dijeljenjem videa s onima kojima bi mogao pomoći. Zajedno možemo stvoriti zajednicu ljudi koji su predani rastu, svjesnosti i autentičnosti. Hvala vam što ste gledali. Do sljedećeg videa nastavite istraživati dubine svog unutarnjeg svijeta, jer kao što je Jung rekao, vaša vizija će postati jasna samo kad možete gledati u svoje srce. Tko gleda van sanja, tko gleda unutra, budi se.